bavim se oslikavanjem zidova već gotovo 18 godina. Iza mene je preko 2000 oslikanih zidova. Krenula je nekako od glasa kojeg sam čula: Anita, tebe nešto bolje u životu čeka. Onda sam za početak dala otkaz u firmi gdje sam bila jako nesretna, rasla sam se od muža i krenula iz početka. Ostao mi je kredit kojeg sam morala otplaćivati, tuđi. Tada sam dobila i otkaz u firmi, firma se zatvorila. Zapravo 5 minuta od te vijesti, nakon toga udario me auto 180 na crveno je prošlo kroz semafor u mene i prijateljicu. I kak smo se vratile iz bolnice u tom stanju kući, ja sam već onda bila tada podstanar u garsonjeri koja je bila u katastrofalnom stanju, ali sam jedan zid uspjela oslikati, to jest prebojala sam ga u smeđu boju i sad je nastao jedan flek kojeg nisam znala kako bi riješila i preko tih mrlja sam nacrtala bijelu grančicu. I odgovorila sam si, Isuse Bože, mislim si, kak sam ja volila nekad crtati. I pogledam taj svoj smeđi zid i tu bijelu grančicu, znači ja sam imala eksploziju i vatromet nad glavom, koliko sam bila sigurna zapravo da je to moje bijelo besplatno platno i moja boja s kojom trebam dalje krenuti osvajati zidove. Trenutno se nalazimo u Uršulinskom dvorištu u Varaždinu, ovo je dječji vrtić i škola. Kada sam došla prvi put ovdje i kada sam predstavila časnim sestrama ideju da ću to oslikati u nekoliko dana, ovih 500 kvadrata, naravno da mi nisu vjerovale. Nevjerojatno je zapravo to da mogu u jako kratkom vremenu oslikati zidove, evo kao što sam oslikala tih 500 kvadrata u svega, čini mi se, 10-ak dana. I evo, ovo je možda moj najveći i najljepši rad koji imam iza sebe. Kad uđem u prostor, ja točno znam što treba biti u njemu oslikano. Nije slučaj kod mene doma, znači doma kod sebe ništa ne znam, nevjerojatno, ali kad uđem u tuđi prostor, znači osjetim jednostavno energiju tog prostora i točno znam koje boje, koji crtež i hvala Bogu ljudi vjeruju u taj moj sud i prepuste mi na kraju da oslikam onako kako mislim da je najbolje za njih. U posljednje vrijeme što sam oslikala isto tako veliko bilo bi možda evo Hotel Bernarda u Varaždinskim Toplicama. Tamo sam oslikala kompletno sve sobe, spa centar, bazene. Knjigu sam odlučila napisati jer sam shvatila u jednom periodu života da dar koji sam dobila, dar oslikavanja, nije bio jedini dar kojeg sam dobila. I željela sam ju podijeliti sa svima koji su na nekoj prekretnici u životu ili možda samo stoje na mjestu i imaju neke želje i snove, a ne usude se započeti ih ostvarivati. Tako nadam se da će svaki ko pročita knjigu reći evo danas je moj dan da krenem naprijed.